Lijep pozdrav svima, ja sam Toni Milun. Lijep pozdrav, ja sam Josipa Rudić. Nalazimo se u nastavnoj jedinici oduzimanje razlomaka. Što ćemo sve raditi? Sjetit ćemo se kako smo oduzimali razlomke jednakih nazivnika. Što nam je povezano sa zbrajanjem razlomaka? Mi smo naučili zbrajati razlomke različitih nazivnika, sad ćemo naučiti kako ih i oduzimati. Malo ponoviti svojstva oduzimanja. Naravno, bit će i neki zadatak s natjecanja i domaća zadaća. U prvom primjeru Marko i Petra čitaju knjigu. Marko je pročitao 7/8 neke knjige, a Petra 1/8 manje. Koliki dio knjige je pročitala Petra? Ako je knjiga imala 400 stranica, koliko stranica je pročitao Marko, a koliko Petra? Mislim da nije teško. Ako je Marko pročitao 7/8 neke knjige, mi smo ovako slikovito knjigu prikazali kao krug. I podijelili na 8 jednakih dijelova, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Svaki dio se zove? 1/8. Marko je pročitao 7/8, Toni je ovdje fino osjenčao. Marko je pročitao 7/8, Petra 1/8 manje. I ako mi maknemo sad tu 1/8, koliko će nam 8 ostati isjenčenih? 1, 2, 3, 4, 5, 6. Znači Petra... 7/8. Kad... Minus 1/8. Je, rezultat je 6/8. Toliko je pročitala Petra. Josipa, je li u redu da ja ostavim rezultat ovakav? Mi smo rekli da ćemo razlomak, ako se može, skratiti do kraja, znači do neskrativog. 6 i 8 mogu podijeliti sa? 2. 6 dijeljeno 2 je 3, 8 dijeljeno 2 je 4. Koliki dio knjige je pročitala Petra? Ide pisani odgovor. Petra je pročitala 3/4 knjige. Ali to nije sve zato što moramo još uvijek malo povezati što to znači 3/4 knjige, koliko je to stranica. Ako je knjiga imala 400 stranica, koliko stranica je pročitao Marko, a koliko Petra? Marko je pročitao 7/8 knjige. Kako ćemo onda to? Znači, zapravo se pitamo koliko stranica čini 7/8 od cijele knjige koja ukupno ima 400 stranica. Dakle, Toni, bilo bi dobro da mi znamo koliko stranica otpada na 1/8. Budući da jedna cijela knjiga ima 8/8, kad podijelimo 400 ukupan broj stranica sa 8, dobit ćemo, koliko je to? 40 dijeljeno 8 je 5, a 400 dijeljeno 8 je 50. Znači, na ovu 1/8 otpada 50 stranica. Na 1/8. Marko ih je pročitao 7/8. Što znači da je 50 puta 7 je 350. Odnosno, pišemo odgovor pisano, Marko je pročitao 350 stranica knjige. Cijela knjiga ima 400 stranica. Koliko je onda pročitala Petra? 400 manje. Ne, drugo. Nije oduzimanje. Petra je 1/8 manje. Aha, Petra je pročitala koliko? 3/4 cijele knjige. Uh-huh. E sad moramo vidjeti koliko to otpada na 1/4. Koliko jedna cijela knjiga onda ima četvrtina? Ali može, onda, s obzirom da smo 3/4 prikazali u obliku 6/8. Može i jela, tako. Bolje iskoristiti ovo, budući da već znamo da na 1/8 otpada 50 stranica. Znači na 6/8, 6 puta 50. Tako je, ili 50 puta 6. Ja sam ovo obrnuo, koje je ovo svojstvo? Komutativnost. Zamijenimo faktore, rezultat se ne mijenja. 300. Znači ovako. I također ide i taj pisani odgovor, ili tako? A Petra je pročitala 300 stranica te knjige. Idemo i na sljedeći primjer. Nakon što smo naučili zbrajanje, oduzimanje je vrlo slično, znači jednostavno. 8/7 minus 5/7. Oduzimamo 5/7 od 8/7 razlomci jednakih nazivnika. Nazivnik se prepiše. 8 minus 5 je... 3. Kako bi provjerili, Toni, je li to tako? Mogli bismo nacrtati. Aha, misliš sa zbrajanjem? Gle, kako mi nije palo na pamet.
Obrnuta računska operacija do oduzimanja je zbrajanje. Kad bismo zbrojili 3 sedmine i 5 sedmina, koliko bismo dobili? Dobili bi zaista 8 sedmina. Na taj način dakle provjerimo li naše oduzimanje ispravno. 5 dvanaestina manje 1 dvanaestina, isti nazivnik, prepišemo ga. 5 manje 1 je 4. Ali to ni kaže, krati ako se može. Mogu kratiti 4 dvanaest sa 2, ali mogu i sa 4. Tako je, najbolje 4, odmah sa 4. Ja? 4 dijeljeno 4 je 1, 12 dijeljeno 4 je 3. Rezultat je 1/3. Još ono što moramo baciti pogled, je li možda brojnik veći od nazivnika pa da ga prebacimo u mješoviti broj? Nije, znači ovo je naš rezultat. Dobro. E sad, zakomplicirali malo, nisu razlomci s istim nazivnicima, 3/5 manje 1/4. Različiti nazivnici, kod zbrajanja je bilo to ni da onda... Tražimo zajednički višekratnik brojeva 5 i 4 i to onaj najmanji. 5 i 4, već ako smo po dosta zadataka i riješili, čini su 5 i 4, aha, to je 20, njihov zajednički višekratnik. Znači, oba ćemo prikazati s, u obliku razlomka s nazivnikom 20. 5 puta koliko je 20? Puta 4. Što znači da i brojnik 3 množim sa 4 i dobijemo koliko? 12. Minus, to je prepisano. 4 puta koliko je 20? Puta 5. I množimo ga s brojnikom 1. 1 puta 5 je 5. I ovdje ću upisati rezultat, znači ide prvo razlomačka crta. Nazivnik prepišemo, a 12 minus 5 je... 7. Provjeravamo dvije stvari. Mogu li se... Je li do kraja skraćen? Tako je, je li? Jest. A drugo? Manji je od 1, znači ne možemo ga napisati u obliku mješovitog... Tako je, broja. Znači da, brojnik je manji od nazivnika, to je to. B. 8/15 minus 1/3. Evo ovdje ćemo nastaviti. Opet, nazivnici su različiti i koji bi sad bio zajednički višekratnik? 15 se već može podijeliti s 3. Znači, odlično. 15 je njihov najmanji zajednički višekratnik. 8/15 prepišemo. Tako je, 8/15 prepišemo. A 1/3 prikazujemo u obliku razlomka s nazivnikom 15. S kojim to nismo mi brojem pomnožili 3 da bi dobili 15? S 5. S 5. 1 puta 5 je? 5. 15, prepišemo. Nazivnik se prepiše, opet prvo se crta na razumačka crta, 8 minus 5 je 3, je li ovo riješen zadatak? Tako je, ali kratimo. Samo tako to te pitam, ova trica bi bilo zgodno da je možda po sredini razumačke crte, čisto me zanima. Da. Ja? Da, naravno, potpisujemo točno znamenke ispod znamenke, jel? Kratimo s koliko? Sa 3. I koliko dobijemo? 3 dijeljeno 3 je 1, 15 dijeljeno 3 je 5. 1/5 je naše rješenje. Tako je. Gdje smo sad? C. 27 kroz 60 minus 11 kroz 40. E sad. Hoćemo li pisati, tražiti? E, odmah tražiti najmanji zajednički višekratnik od 60 i 40. Od 6 i 4 je najmanji zajednički višekratnik 12. Od 60 i 40 će biti? 120. E, je. Znaš što mi se sam primijetila? E? Jer mi je non stop u glavi da moram kratit. Sad ja to ne vidim 27 i 60. Čisto me zanima, je li to okej? Okay. 27 i 60, ako ja kratim s 3, ja možemo. Dobivam 60 dijeljeno 3, to je 20. 27 dijeljeno 3 je 9. Da, to bi bila prečica i možemo iskoristiti. Kad god vidite da se može skratiti... Kad mi non stop govoriš krati i onda mi u glavi da krati. Možemo mi što prvo kažeš? Tako prikazati. Da, 9/20 minus 11. E, znači njega smo pokratili, imamo 9/20 manje 11 kroz 40. Možda je učenicima sad malo lakše pronaći najmanji zajednički višekratnik od 20 i 40. A to će biti oni... 40, jer je 20 sadržano 40. 20 puta 2 je 40. Evo, ovaj drugi izgleda ovako. Ovaj prvi ćemo proširiti tako da mu nazivnik bude 40. S kojim brojem smo pomnožili 20 da dobijemo 40? 2. 9 puta 2 je 18. Tako je. I sad smo ih sveli na razlomke koji imaju jednake nazivnike, kojeg prepišemo, a brojnike šta radimo? Oduzmemo 18 minus 11 je 7. Tako je. Može li se skratiti? Do kraja je skraćen, nije tako veći je. Od 1, znači ne može ići u mješoviti
naše rješenje je 7/40. Tako je. U te zadatku 36 desetina minus 9 osmina. Opet bismo mogli kratiti 36 kroz 10, no? Sa 2. Da. Ali ajmo sada to recimo ne učiniti pa da vidimo što će poslije biti. Dobro. Najvjerojatnije će se onda na kraju moći kratiti. Najvjerojatnije, ali nije to sigurno. Najmanji zajednički višekratnik od 10 i 8 je... Mogli bi ga za promjenu i naći. Ajde ti probaj na pamet pa ćemo vidjeti jel znaš na pamet. Evo, ako ja ću tražiti višekratnika od 10, to je 10, njega ne mogu s 8. 20, ne mogu ga podijeliti s 8. 30, ne mogu. 40 je dijeljivi sa 10 i sa 8. Znači, 40 će biti najmanji zajednički višekratnik. Hoćemo ga tražiti? Idemo provjeriti, zna li to Josipa. S koliko možemo podijeliti s 10 i 8 od prostih brojeva? Sa 2. Sa 2. Bitno je da je bar jedan od njih dijeli s 2. 10 dijeljeno 8 je 5. Ne, 10 dijeljeno 2 je 5. 8 dijeljeno 2 je 4. Relativno prosti. Tako je. Budući da imamo samo dva broja od kojih tražimo višekratnik, kad dođemo do relativno prostih, možemo stati i za višekratnik množimo 2, 5 i 4. Samo napomena da su 3, onda bismo morali dovesti do jedinice. Već smo to objašnjavali u prethodnom lekciji zbrajanje razloga. Ali ponavljanje je majka znanja. Tako je. 2 puta 5 je 10 puta 4 je 40. Gle, Josipa zna. Oba ćemo proširiti do razlomka s nazivnikom 40. S kojim brojem sam ja pomnožila 10 da dobijem 40? To je lako. 4. 36 puta 4. Gledaj sad ovo, 144. Bravo, sve znaš. 8 puta koji broj je 40? 5. 5. 9 puta 5 je 45. Dobro. Oduzimamo razlomke. Tako je, jednaki su nazivnici, pa taj nazivnik prepišemo 40. A 144 minus 45 je, 99. Ako ne znate, lijepo vi to potpišite. Provjerite vi nas. Možemo li skratiti? 99 mogu sa 3, 9, 11. 40 ne mogu ni sa 3, ni sa 9, ni sa 11. Onda idemo umješoviti. Tako je, može mješoviti. 99 dijeljeno 40 ide najviše koliko puta? 2. Samo da napomenemo zašto baš mješoviti. Brojnik je veći od nazivnika, pa je razlomak veći od 1. Obavezno mješoviti. 2 puta 40 je 80 plus koliko da bude 99? 19. 2,1940 je naše rješenje. Tako je. I riješili smo sve. A u nastavku pogledajte kako oduzimati mješovite brojeve. Što još? Zakomplicirat ćemo malo sa zadacima riječima, a još više zakomplicirati sa zadacima sa natjecanja. Evo nas i u prvom zadatku s mješovitim brojevima. Josipa, trebamo izračunati 6,3 minus 2,1. Kod zbrajanja mješovitih brojeva mi smo imali do duše dva načina. Meni se svidi onaj način gdje smo pretvorili mješoviti broj u razlomak. Tako je. Pa ja bih sad to i ovdje. Tako je. Kod oduzimanja ćemo baš tako raditi, malo je jednostavnije. 6 puta 7 je 42 plus 3 je 45. Dakle, 45 sedmina minus koliko sedmina? 2 puta 7 je 14 i ova jedna je 15. Evo ga. Čini mi se dosta jednostavno, nazivnik je isti, prema tome možemo ga prepisati. 7. 45 manje 15 je 30. Znači, 30 sedmina. Dvije stvari. Kratiti ne mogu. Ne možemo. Ali mogu u obliku mješovitog broja. 30 dijeljeno 7 ide najviše. 4. 4 puta 7 je 28 i do 30 je 2. 4,2 je naša razlika. Riješen zadatak. Drugi zadatak imamo pod A i pod B. Pod A, 5 manje 13 sedmina. Malo nezgodno. Prirodan broj umanjen za razlomak. Kod zbrajanja smo imali situaciju, smo zbrajali prirodni broj razlomak, kada smo prirodni broj prikazivali u obliku razlomka sa nazivnikom kojeg
Imamo. Tako je. Zapravo opet svodimo na isti nazivnik. Ja? Znači da broj 5 prikazati u obliku razlomka s nazivnikom 7. Jedno cijelo je 7 sedmina, a 5 cijelih je... 5 puta 7, 35. 35. A 13 sedmina lijepo prepišemo. I koliko sveli na ono što nam je jednostavno, znači nazivnik prepišemo, a brojnike oduzimamo. 35 manje 13 je 22. Jesi zadovoljna oblikom rješenja? Ti nisi zadovoljan. Ja nisam. Jer tražiš da skratim, skratiti ne mogu, ali mogu u obliku mješovitog. 22 dijeljeno 7 ide najviše... 3 puta. Jer je... 3 puta 7 je 21. Do 22 je 1. Još 1 nedostaje. 3,1 je oblik mješovitog broja. Riješen primjer. Vrlo slično, samo zamjena mjesta, ali kako se zovu ovi brojevi koji se oduzimaju? Broj od kojeg oduzimamo zovemo umanjenik, a broj koji oduzimamo zovemo umanjitelj. A ovo što dobijemo? Rješenje razlika ili diferencija. Okay. Razlika. Dobro. Toni, mogu li ja ovo krenuti pa dovesti na 2 manje 16 petina? Ne. Kod oduzimanja ne vrijedi svojstvo komutativnosti da zamijenimo. Ni slučajno. Ne dolazi u opis. Dakle, 16 petina prepišem, manje. Sad ću broj 2 prikazati u obliku razlomka s nazivnikom 5. Razlomačka crta je znak za dijeljenje. Tako je. Koji broj podijeljen s 5 će mi dati 2? 10. 10. I rješenje je, imamo razlomke jednakih nazivnika, nazivnik ću prepisati. 16 manje 10 je? 6. 6. Opet one dvije stvari gledamo. Možemo li skratiti i brojnik i nazivnik podijeliti s istim? 6 i 5 osim 1 nemaju drugog zajedničkog djelitelja. I onda mi preostaje, brojnik je veći od nazivnika, razlomak je veći od 1, mogu ga u obliku mješovitog. Za neke i moram. 6 dijeljeno 5 ide najviše? 1. 1 puta 5 je 5, do 6 je 1. Znači, 1,1 i riješen zadatak. Treći zadatak je zapravo pitanje za Josipu. Josipa, kojih se svojstava zbrajanja razlomaka i oduzimanja prirodnih brojeva sjećaš? E sad, neka vrijede, neka ne, da vidimo. Ovako, znači, svojstva zbrajanja razlomaka. Rekao si mi da ona svojstva koja vrijede za zbrajanje prirodnih brojeva, da vrijede i za zbrajanje razlomaka. A to su komutativnost. Zamijenim li mjesta dvama razlomcima koje zbrajam, rezultat ostaje nepromijenjen. Asocijativnost, dakle, grupiram kako želim. Nula. Nula kaže ako bilo koji razlomak zbrojim s nulom, odnosno nulu, razlomak pribrojim nuli, rezultat je opet taj razlomak. Znači nula ništa ne mijenja, možemo reći da je neutralni element. Tako je. Ali to je bilo zbrajanje. A mi ovdje na ploči imamo oduzimanje, pa idemo vidjeti vrijedi li sve to i kod oduzimanja. Oduzimanje prirodnih brojeva. A minus B je li isto što i B minus A? Dakle, mogu ja to brojevima to? Može. Je li 6 minus 2 isto što i 2 manje 6? Ja ne... S lijeve strane 4, a s desne nije uopće prirodan broj. Ja to ne znam. To nije jednako, znači komutativnost ne vrijedi za računsku operaciju oduzimanja. Tako je. Ako ne vrijedi kod oduzimanja prirodnih brojeva, neće... Ne vrijedi ni kod razlomaka. Isto tako, asocijativnost, znači grupiranje ovako kao što smo ovdje stavili, ne vrijedi niti za prirodne, niti za razlomke. A bi od bilo kojeg broja oduzmem nulu. 6 minus 0, 6. 10 minus 0, 10. 100 minus 0, 100. Znači ovdje nula ne mijenja, ne ugrožava mi rezultat. Rezultat je jednak mom broju. Što znači da jedino svojstvo kod oduzimanja prirodnih brojeva koje vrijedi? Da, koje vrijedi je kad oduzmemo nulu da se taj broj ne mijenja. I sad ćemo ta svojstva možda i primijeniti na sljedeći primjer, odnosno vidjeti u kojoj mjeri ih možemo primijeniti. Da nam pomognu. A sad ćemo malo ponoviti zbrajanje dva razlomka, ali pokazat ćemo vam jednu prečicu koja će vama olakšati, vjerujem da će olakšati zbrajanje, jel?
Na taj način i ja uglavnom zbrajam razlomke i oduzimam. Ajde, pokaži to. 6/5 + 3/4. Već smo imali nekoliko puta nazivnike 5 i 4 i naravno u zbrajanju moramo ih svesti na zajednički nazivnik koji je... To je broj 20. Mm-hmm. I onda bi mi išli fino sada 6/5 proširiti na razlomak s nazivnikom 20. Isto to činili i broju 3/4. Tako, to je bilo dva razlomka. A sad ćemo sve napisati zajednički pod jednim nazivnikom 20. 5 puta koliko je do 20? Je 4. Znači 6 puta 4 je... 24. Ja se to ni tako dobro sjećam svoje učiteljice u 5. razlogu koja mi je ovako rekla. Ovim načinom. Mm-hmm. 20 dijeljeno 5 je 4 puta 6 je 24. To je čak lakše. I to meni ostalo... Za uvijek. Ajde da vidimo. Znači, ja bih rekao ovako. 4 puta koliko je 20? Je 5. A ja kažem 20 dijeljeno 4 je 5, mm-hmm, puta 3 je 15. 15. I sad lijepo zbrojimo. 24 plus 15 je Toni? 39. 39. A nazivnik je 20. Josipa, može li se ovaj broj prikazati u mješovitom obliku? Može, jer je brojnik veći od nazivnika. Sami vi to učinite, mislim da već znaju. A bit će rješenje 1,19/20. Tako je. Provjerite. 6/5 - 3/4, Toni, ajmo ovim načinom koji opet smo sad isto naučili. Znači, zajednički višekratnik brojeva 5 i 4 je 20, pa ga pišemo. I sad, kako Josipa kaže, 20 dijeljeno 5 je... 4 puta 6 je 24. Manje, 20 dijeljeno 4 je 5 puta 3 je 15. Rješenje je... Znači, u brojniku izračunamo, dakle, oduzmemo brojeve 24 minus 15, to je 9. 9. A nazivnik smo, naravno, prije prepisali 9/20. Do kraja je skraćen, ne možemo više, ne možemo mješoviti jer je manje od 1. To je naše rješenje. Mislim da bismo sad mogli preći na tu metodu tvoje, Josipa, čini se dosta jednostavnija. Ubrzali smo to. Tako je. 2,1 minus 1,12 minus 5/9 plus 4,1. Možemo li odmah staviti zajednički nazivnik? To bi bilo malo teže, pa je prvi korak. Čim vidite mješovit, da je samo jedan član u mješoviti broj, obavezno njega prvo u razlomak. Pa ćemo mi prvo njih se mješovite u razlomke. 2,1, znači nazivnik je 6. 2 puta 6 je 12 i 1 je 13 minus. 1,1, 1 puta 12 je 12 i 1 je 13. 5/9 prepišemo. Tako je. Plus koliko četvrtina? 4 puta 4 je 16 i ovaj 1 je 17. I sad, Toni, možemo i tamo lijevo. Sad ćemo lijepo. Pa mogu li sad, kako smo ovdje dva broja zbrajali ili oduzimali, mogu li sva 4 staviti na istu? Može. I to je ta olakšica. Odmah fino, sad samo ga treba naći. Koji je to najmanji zajednički višekratnik? Tako je, od svih brojeva. 6, 12, 9 i 4. Možemo se olakšati time što vidimo da je 12 dijeljivo i sa 6 i sa 4, pa onda 6 i 4 ne moramo gledati. I samo tražimo od 12 i... 9. Dijelimo i 12 i 9 možemo sa... Hoćemo 2 sa 3. Hoćemo odmah sa 3. Može. 12 dijeljeno 3 je 4. 9 dijeljeno 3 je 3. 3. 4 i 3 nemaju više zajedničkih djelitelja različitih od broja 1, pa množimo 3 i njih 2. 3 puta 3 je 9. Puta 4 je 36. Našli smo najmanji zajednički višekratnik 36. Sad idemo. I sad idemo onu Josipinu metodu. 36 dijeljeno 6 je 6. Puta 13 je 78. Vjerujte mi na riječ, 78. Kad Josipa kaže, onda je to to. Manje. Manje, minus, prepišemo ovaj minus. 36 dijeljeno 12 je 3, mm-hmm, puta 13 je... 39. Minus. 36 dijeljeno 9 je 4, puta 5 je 20. 20. Plus... 36 dijeljeno 4 je 9, 9
9 puta 17? 153, ali vi imate prostora za računati sa strane i lijepo računajte. E sad, da je ovdje zbrajanje u brojniku. Mi bi sve jednostavno to u komadu zbrojili. Ali tako, što kad imamo i oduzimanje? Onda idemo redom. Mm-hmm. Pa ćemo dakle prepisati nazivnik 36 i prvo ova dva oduzeti. 78 manje 39 je? 39, a ovo prepišemo manje 20 plus 153. Obavezno se sve ono što se ne radi prepisuje. 36, ne, mogu ja ovo bez. Evo, malo ćemo pobrisati ovo. Dobijemo na mjestu. Idemo sad opet. 39 manje 20 je? 19. I još mi je ostalo plus 153. I za kraj nazivnik 36 prepišemo, a u brojniku zbrojimo 19 i 153. Procjena. Da je 20 i 153 bilo bi 173. Ali je jedan manje, znači 172. 172 kroz 36. Prvo, možemo li kratiti? Oba su parna, znači sigurno su s dva djeljiva. Tako je. Ajmo. 36 djeljeno 2 je? 18. 172 djeljeno 2 bi bilo? 86. 86. Može još to ne? Oba su parna i dalje, još dva. 18 djeljeno 2 je 9, 86 djeljeno 2 je? 43. 43 je prost broj. Djeljiv samo sa 43 i sa 1. Tako je. Do kraja smo skratili, ali... Mješoviti nismo. Hoćemo li to mi za njih učiniti? Neka oni sami. Vi sami, kaže Josip. Vama to nije problem. Dobro, imamo mi i C zadatak. Što si zaboravila? Ima još posla. 4,13/14, minus 5 kroz 21, minus 5/6, minus 1,4. Opet ista procedura. Prvo mješovite u razlomke. Mi ćemo ovaj samo početi, a oni će ga dovršiti. 4 puta... 14 je 56, mm-hmm, plus 3 je 59. Tako je. Prvo napišemo nazivnik 14, 56 i 3 je 59. Manje. Prepišemo 5 kroz 21. Tako je, jer to već je razlomak. Prepišemo minus 5/6. Vidite kako prvo pišem razlomačku crtu, dobro je. Učio Toni. Minus. I sad ovaj mješoviti pretvorimo u razlomak. 1 puta 7 je 7 plus 4 je 11. 11 sedmina. I sada mi trebamo naći zajednički nazivnik od 14, 21, 6 i 7. Hoćemo li to tamo negdje desno? Ja vidim malo prostora. Evo ga. Trebamo li od svih? 7 je sadržan u... 21 i u 14. Napravo 7 znači ne moramo, ali 14, 21 i 6 mislim da bismo trebali zapisati. Trebali će ovo malo pobrisati ili... Može, pobrisat ćemo. Dobro. Mislim da bi morali prekinuti ovo malo da se lipše bude. Ne treba. Jel vidite? Ok. Onda, znači, čekaj, tražimo. Samo malo. Onda će ovo možete izrezati, jel tako? Probat ću. Ok. Dobro. E, ali pazi, di će nam stati dalje? Ovdje ću. Ajde, tu može. I se može ovo sad? Ajde. 6, 14. Dakle, dijelimo. Možemo barem dvojicu od njih podijeliti s dva. 6 dijeljeno 2 je 3. 14 dijeljeno 2 je 7. 21 ne može, prepišemo ga. Tako je. S dva više ne može niti jedan, ali može s tri. 3 dijeljeno 3 je 1. 7 se ne može podijeliti, prepišemo ga. 21 dijeljeno 3 je 7. Još ostali samo 7. 7 je prost broj. 7 dijeljeno 7 je 1. 7 dijeljeno 7 je 1. Umnožak ova tri broja će biti najmanji zajednički višekratnik. 2 puta 3 je 6. Puta 7. 42. Što to znači? Povučemo zajedničku razlomačku crtu i upisati nazivnik 42. I sada 42 dijeljeno 14 je 3. Mm-hmm. A 59 puta 3, amo procjena. 60 puta 3 je 180.
A 59 puta 3 je? 157. 177. Pa. Je li tako? Je. 177. Idemo dalje. Manje. 42 dijeljeno 21 je 2, puta 5 je? 10. Minus 42 dijeljeno 6 je 7, mm-hmm. puta 5 je 35. Dobro. 42 dijeljeno 7 je 6, puta 11 je 66. I sad opet postupno moramo. Prvo oduzeti 177 minus 10, a ova dva prepisati. I tako dalje. Mi nemamo više mjesta, sjajno. Prilika vama za vježbanje. Da im kažemo i konačni rezultat. Da. 66 kroz 42. I onda to fino i kratiti i to će biti 11 sedmina, ako se ne varam, i u mješovitom 1,4 sedmina. Ali svakako to napravite sami. A tu je i peti zadatak zagrade. Trebamo izračunati 3 polovine minus 1 četvrtina plus 8 petina minus 3 desetine minus 1 dvadesetina. Odakle krenuti? Zagrade imaju prednost, ajmo mi izračunati izraz u zagradama. 3 polovine manje 1 četvrtina. I naša prva zagrada, ćemo, evo ovdje ćemo pisati. Naučili smo dakle svesti na zajednički nazivnik. Kako znamo da je 4? Od 2 i 4 je, zato jer je 4, dakle dijeljiv već sa našim brojem 2. 4 dijeljeno 2 je 2, puta 3 je 6. Manje, 4 dijeljeno 4 je 1, puta 1 je 1. 8 petina ćemo prepisati. Ali, a ti nam je zagrada, Josipa. Kad nakon zagrada imamo znak plus, onda zagrada nije nužna. Možemo je izostaviti. Međutim, kada imamo ispred zagrade minus, obavezno zagradu držati. Zajednički od 10, nazivnik od 10 i 20. Budući da je 10 sadržan u 20, odmah možemo pisati 20. 20 dijeljeno 10 je 2, puta 3 je 6. 20 dijeljeno 20 je 1, puta 1 je 1. Mm-hmm. Evo ovdje ćemo nastaviti. Znači, prvi razlomak, nazivnik 4 možemo prepisati, a 6 minus 1 je 5. Plus, prepisat ćemo 8 petina. Minus. Minus, jer mi sad treba zagrada. E, neće nam trebati zagrada, jer ćemo imati fino razlomak, gore brojnik, dole nazivnik. Dole je nazivnik 20, 6 manje 1 je 5. Uz jednu napomenu, čak i ovdje smo se mogli maknuti ovu zagradu. Zašto? Jer smo ovo povezali u jednu cjelinu, jedan razlomak s jednom razlomačkom crtom. Dakle, zagradu možete već u ovom koraku maknuti, ali naravno ona ne smeta tu gdje je, jel? Dobro. I sad imamo, znači, zajednički nazivnik od 4, 5 i 20, to će biti broj 20. 4, 5 se često pojavljuju, 20 je njihov zajednički višekratnik, neće vam to biti problem. 20 jedino 4 je 5, puta 5 je 25. Plus, 20 jedino 5 je? 4 i puta 8 je 32. Minus, 20 jedino 20 je 1, puta 5 je sada, znači, opet imamo kombinaciju nekoliko brojeva u brojniku. E sada, budući da ipak vi sad malo bolje znate matematiku, vrlo često možete to u jednom koraku izračunati sve na pamet. Pa ćemo mi to tako sada. 25 plus 32 je? 57. I kad od toga oduzmemo 5? Dobijemo 52. Opet, kratiti razlomak i prikazati u obliku mješovitog broja. Ja, s kolikom? Čini mi se, to je, znam da soba parna, dijeljiva su s 2, 20 dijeljeno 2 je 10, 52 dijeljeno 2 je 26. I dalje soba parna, dijeljiva su s 2, 10 dijeljeno 2 je 5, 26 dijeljeno 2 je 13. Toni kaže, ako je razlomak veći od 1, zapiši ga u obliku mješovitog broja. 13 dijeljeno 5 ide najviše. 2. Nazivnik 5 prepišemo i 2 puta 5 je 10, do 13 je 3. Riješen zadatak je prikazan u obliku mješovitog broja 2,3. Riješeno. A sad zadatak tekstom. Koji broj treba dodati broju 19/15 da bi se dobilo 4,7 kroz 24.
Kako ovo postaviti? Da. Što piše, idemo probati izraz napraviti. Koji broj treba dodati broju? Znači, broju 19/15 trebam dodati neki broj, ne znam ga, kad ne znamo, dakle, nepoznanicu, imamo slovo x, da bi se dobilo, znači, zbroj rezultat 4,7/24. Je li ovdje moglo je neko drugo slovo umjesto x-a? Moglo je bilo koje slovo. Ali x je nekako najčešće u matematici. Ja često stavljam i a, b, z. Dakle, Toni, kod računske operacije zbrajanja imamo, kako se zovu članovi koje zbrajamo? Pribrojnici. Ko je ovdje pribrojnik? I 19/15 i x je drugi pribrojnik. A ovaj broj je? Zbroj ili suma. Kad je nama jedan od pribrojnika nepoznat, kako se do njega dođe? Pa oduzimanje, ali možemo mi to opet s onim našim brojčicama, 2, 3, 5. 3 plus kvadratić jednako je 5. Pribrojnik drugi je nepoznat, kako do njega doći? Da oduzmemo 5 od sume. Od sume poznati oduzme. Pribrojnik. Tako znači je. 5 manje 3, što znači da će ovdje x ćemo dobiti kako? Da od sume 4,7/24 oduzmemo 19/15. Znaš zašto nisam pisala? Htjela bih odmah da ne pišem opet 4, ajmo mi njega odmah u razlomak. Tako je, mi moramo mješovite u razlomak svakako, pa možemo mi to i odmah. 4 puta 24 je 96. Plus 7 je 103. Znači, od tog zbroja oduzimamo poznati pribrojnik 19/15. Da. E sad, tražimo zajednički nazivnik od 24 i 15. Koji bi to mogao biti? Josipa, da ga mi nađemo lipo onako sve. Možemo ovdje negdje, a? Evo, 24 i 15. Ti uvijek kažeš, ajde s dva. Ajde a s ja, dva. A ja vidim da 24 je dijeljiv s 3 i 15 je dijeljiv s 3. Pa ajmo mi. 24 dijeljeno 3 je 8. 15 dijeljeno 3 je 5. 8 i 5 su dva relativno prosta broja. Znači, pomnožit ćemo. Dobro. 3, 5 i 8. Mm-hmm. 8 puta 5 je? 15. 8 puta 5 je? 40. Puta 3? 120. I 120 će biti naš zajednički, najmanji zajednički višekrat. Dobro. 120 dijeljeno 24. Vidi, je 5. 8, aha, već ti to znaš. Ja to znam na pamet, ali kako bi oni najlakše? 120 dijeljeno 24. 24 imam u 8 i 3 kad pomnožim i onda je ostalo 5. I zato 103 puta 5 je? Distributivno, znate ono, 100 puta 5 i 3 puta 5. 100 puta 5 je 500, a 3 puta 5. 5 je 15, 500 plus 15 je 515. 515, manje. 120 dijeljeno 15, gdje imam 15? 5 i 3. Tako je. Što je ostalo? 8. 8 puta 19 je koliko? 152, ako se ne varam. A valjda. 152, može. I idemo. Sada, nazivnik smo prepisali i trebamo oduzeti. 515 minus 152. Evo Josipa je to na pamet izračunala. 363/120. Moći će se kratiti. Rijetko rezultat u petom razredu, šestom i ostane ovako da uvijek je to treba skratiti. Da, 363 i 120. Pazite, brojnik nije paran jer završava na 3. Da. Ali kad pogledamo, je li dijeljiv broj s 3? 3 i 6 su 9 i 3 su 12. Da. Broj znamenaka je dijeljiv sa 3. Čim vidim ovako 3, 6, 3, to je sve dijeljivo s 3, znači 363 će se lako podijeliti s 3. Tako i to će biti 1, 2... 1, 121. Vi naravno možete to računski... 120 dijeljeno 3. 12 dijeljeno 3 je? 4. 120 dijeljeno 3 je? 40. To je to. I još mješoviti. Da ostavimo to da oni samostalno to riješe. Mm? Evo može. Mi to samostalno. Ovakav jedan rezultat smo imali u jednom zadatku. Isti, jel? Da. Tako dobro. Da... Okay. Dobro, riješen zadatak. Sedmi zadatak. Od zbroja brojeva 7/27 i 5/36 oduzmi njihovu razliku.
Dakle, od nečega oduzimamo nešto. Od zbroja brojeva, mm-hmm. znači, zbrojit ćemo 7 kroz 27 i 5 kroz 36. Od tog zbroja mm-hmm. oduzmi razliku. E sad, ovako, razlika brojeva je znači, kad ih oduzimamo, znači 7 kroz 27 minus 5 kroz 36. E sad, je li ovo ovako sve lijepo postavljeno, ispravno kako treba? Mi smo rekli zbroj brojeva, razlika brojeva, uvijek u zagrade. Znači, obavezno... Ovako, da ne bi bilo slučajno greške. Dobro. To je to. I sad imamo... Imamo nazivnike 27 i 36 i u jednoj i u drugoj zagradi, pa je najbolje možda tamo desno negdje pronaći taj njihov najmanji zajednički višekratnik. Teško je to na pamet, da. Je li tako? 27, 36. Tražimo s kojim su oba broja dijeljiva. 27 je 9, tako dijeljiv je s 3. 3 i 6 je 9, zbroj znamenaka, oba dijeljiva s 3. 27 dijeljeno 3 je 9. 36 dijeljeno 3 je... 3 dijeljeno 3 je 1, 12. 6 dijeljeno 3 je 2. E. 9 i 12 se isto mogu podijeliti oba sa... 3. 9 dijeljeno 3 je 3, 12 dijeljeno 3 je... 4. 3 i 4 više... To je to. Kako se dobije višekratnik? Pomnože se ova dva broja i ova dva što su mi ostali. Evo ovako ću malo grupirati. Pa nije baš da se nije nešto... Nije da se može... 3 puta 4 je 12, a 3 puta 3 je 9. Tako 12 možemo. Puta 9 108. 108. Svodimo na zajednički nazivnik 108 i prvi dio i drugi dio. I više mi zagrada. Zagrada neće trebati. Znate zašto? Od ova dva broja dobivamo jedan veliki razlomak. Ali u brojniku će i dalje biti dva dijela, ali to je jedna razlomačka crta, je li mm-hmm. tako? Onda idemo ono. 108 dijeljeno 27. Gdje imamo od ova četiri broja 27? 3 puta 3 je 9 puta 3 je 27, znači to je... 4 je ostalo. Znači, 7 množim sa 4. To je 28. I pišem u brojniku 28. Prepišem znak plus. 108 dijeljeno 36. Što mi daje 36? 3 puta 3 je 9, puta 4 je 36, ostalo? 3. 3. Znači, 5 množim sa 3, pa je to 15. 15. Minus. Manje. Isti su. Pa to su isti brojevi, prema tako. Tome možemo i isto prepisati. I tu je 108. 108 dijeljeno 27, rekli smo da je to... Koliko je bilo to? 4, 4 puta 7, 7 je 28. Pa to su isti kao tako malo. Tako je, samo manje. Samo manje 15. Evo, i gdje ćemo nastaviti? Evo, ja ću ovdje to nastaviti. Pa sad imamo razlomačku crtu. 108 je nazivnik kojeg ćemo prepisati. A brojnik 28 plus 15, 43. 43. Minus? Minus. Opet je nazivnik 108. 28 manje 15 je 13. 13. Evo. I ako oduzimamo, e odlično, nazivnici su jednaki, znači nazivnik 108 prepišemo. A brojnike oduzmemo. Tako je. 43 minus 13, ovo je lagano. 30. I sada, možemo li mi ovo skratiti malo? Oba su parna, znači sigurno sa 2. 30 dijeljeno 2 je? 15. 108 dijeljeno 2? 54. 54. Može li još? Može. Mislim da može sa 3. Da. 15 se može podijeliti s 3. Da li se 54 može? 5 i 4, zbroj znamenki je 9, može se podijeliti s 3. Može se 54 podijeliti s 3. 15 dijeljeno 3 je 5. 54 dijeljeno 3 je... 18. Riješen zadatak. 5, 18-ina. To je to, znači kad smo od brojeva oduzeli razliku, treba li ovdje neki pismeni odgovor? Je li ima tu pitanje neko? Nema znak upitnik, prema tome... Tako je. Kad god imate znak upitnik, onda trebate pisano odgovoriti. Ovdje ne. Osmi zadatak. Petar je u jednoj trećini voćnjaka zasadio jabuke, u jednoj šestini kruške, u jednoj devetini breskve, a u ostatak voćnjaka marelice. Koliki dio voćnjaka otpada na marelice? Ako je površina vrta 144 m2, kolika je površina
Breskvi. Što se smiješ? Površina na kojoj su zasađene breskve bi možda bilo bolje, to ali dobro. To smo skratili, površina breskvi. Petar je znači u jednoj trećini voćnjaka jabuke, jednoj šestini kruške, breskve. Kako saznati koliki dio voćnjaka, na koliki dio voćnjaka su zasađene marelice? Možda da zbrojimo koliko je otpalo na sve preostale vrste voća. Može. Znači, trećina na jabuke. Plus šestina na kruške. Jedna šestina plus prvo razlomačka crta, ali tako? Jedna devetina na breskve. Sad kad to zbrojimo, vidjet ćemo na koliki dio voćnjaka otpada te tri vrste. E. Zajednički nazivnik od 3, 6 i 9, to moramo na pamet, je li tako? Moramo. Moramo. 3 je sadržan i u 6 i u 9, ajmo naći od 6 i 9, to je 18, je li tako? Je. 18 jedino 3 je 6, puta 1 je 6. 18 jedino 6 je 3, puta 1 je 3. 18 jedino 9 je 2, puta 1 je 2. Nazivnik prepišemo, a brojnike zbrojimo. 6 i 3 je 9 i 2 je 11. E sad, 11 osamnaestina voćnjaka otpada na ove tri vrste voća. Koje su to? Jabuke, kruške i breskve. Ako je ostatak na marelice, cijeli voćnjak je jedna cjelina ili koliko osamnaestina? Ili 18 osamnaestina. Što znači, ako me zanima koliko otpalo na marelice, šta radim sa površinom cijele? Znači, cijelog voćnjaka, 18 osamnaestina, oduzimamo onoliko koliko otpada na ove tri vrste voća. A to je 11 osamnaestina. Kako je sad fino kad znamo zbrajati, oduzimati razlomke različitih istih nazivnika. Sve... Nazivnici isti, prepišemo 18, a brojnike oduzmemo. 18 minus 11 je 7. Imamo prvi odgovor kojeg ćete vi pisano napisati. Koliki dio voćnjaka otpada na marelice? Na marelice otpada 7 osamnaestina voćnjaka. Jesmo li provjerili one dvije stvari? Skratiti razlomak? Jesmo? Nismo, ali sad smo. Sad ćemo. Umješoviti ne može, tako da je to sve riješeno. Tako je. Ako je površina vrta, bio je to ni voćnjak. Voćnjak, dobro. 144 metra kvadratna, kolika je površina breskvi? Na breskve otpada jedna devetina od tih 144. Znači, na breskve otpada jedna devetina od ukupne površine, ona je 144. To je kao da ta površinu podijelimo na 9 jednakih dijelova. Hajmo je podijeliti. 144 ukupnu površinu dijelimo na 9 jednakih dijelova. To je 16. Jer? Je. Hvala te. 16. I dobili smo kolika je površina voćnjaka na kojem su zasađene breskve. I tako ćemo i odgovoriti na pitanje, može? Površina breskvi je površina dijela voćnjaka na kojem su zasađene breskve je 16 metara kvadratnih. 9. zadatak, malo kompleksniji zadatak s riječima. Brod ima nosivo 16 tona. Marin je natovario 3,1 tone. Ivan 1/4 tone manje. Manje od koga? Od Marina, valjda. A Petar 2,1 tone manje nego Marin i Ivan zajedno. Koliko se tereta još može natovariti na brod? Složeno. Ali ono što čitamo idemo polako pretvoriti u izraz. Brod ima nosivo 16 tona. Marin je natovario 3,1. Mi ćemo odmah ovaj mješoviti i pretvoriti u razlomak. Tako, pisali smo slovo m i lijepo. 3,15, jer 3 puta 5 je 15 i ovaj 1 je 16. 16 petina tona je natovario Marin. Ivan 1/4 tone manje od Marina. Znači, Marinovih 16 petina... Prvo razlomačka crta ton. E, vidiš, zaboravljam. Minus koliko? Jedna četvrtina. Koliko puta smo do sad imali razlomke s nazivnicima 5 i 4? Puno. Mislim da svi znate sad već zajednički nazivnik od 5 i 4 je... 20. Pišemo 20 i dijelimo. 20 dijeljeno 5 je 4 puta 16 je... 64.
pišemo 64. Znak minus prepišemo. 20 dijeljeno 4 je 5. Puta 1 je 5. Dakle, kad ovo oduzmemo, evo koliko je to, nazivnik se prepiše. 64 manje 5 je 59. 59 dvadesetina tona je natovario Ivan. A Petar toliko i toliko manje nego Marin i Ivan zajedno. Znači, zbrojimo koliko su Marin i Ivan zajedno i od toga oduzmimo 2,1 polovina. Možemo Marin je 16 petina. Ja bi to sve u jednom komadu pisao. Tako je. 16 petina plus Ivan je 59 dvadesetina. I od toga trebamo oduzeti 2,1 polovina. Ali odmah ćemo ga u razlomak. 2 puta 2 su 4, 1 su 5, 5 polovina. Tako je, 5 polovina. Vama ako ovo ne ide odmah, onda lijepo sa strane izračunajte i to je to. I sad imamo 3 broja. Znači, ali ovako malo da razmislimo, treba li ovdje zagrada. Ovo je Marin i Ivan. Od njihovog zbroja oduzimamo nešto. Je li ovo treba u zagradu? Nije nužno. Jer je zbrajanje i to je to. Ok. Zajednički je 20, vjerujem da to nije problem pronaći. Tako, jer je 20 dijeljivo i sa 5 i sa 2, to je to. 20 dijeljeno 5 je 4 puta 16, malo prije smo imali 64, plus 20 dijeljeno 20 je 1 puta 59, 59. Manje 20 dijeljeno 2 je 10 puta 5 je 50. I prepišemo nazivnik, a sada opet ovo u brojniku u komadu. 64 plus 59 je 123. Minus 50 je 73. Budući da ovo nije konačni rezultat, nego samo koliko pojedini od njih je prenio tona, nećemo to prebacivati u ove mješovite razlomke. Mada bismo sva tri broja mogli. Koliko se tereta još može natovariti na brod? Ja bih ovako zbrojio bi. Koliko je to Marin, Ivan i Petar, koliko su oni zajedno natovarili? Marin je 16 petina, Ivan je 59 dvadesetina i Petar. No. I ta tri broja zbrojimo. Pa da vidimo koliko oni zajedno imaju. Evo. Zajednički nazivnik od 5, 20 i 20 je 20, pa popišemo jednu razlomačku crtu. Evo Josip, pomoći ti, to je bliže tebi, pomožeš ti tu samo negdje. Samo sam htjela reći da već u prethodnom primjeru imamo zbrojeno ova dva. I to, pa gle, gdje je to? Ovdje smo zbrojili ova dva, čisto da vide poveznicu, dakle da nije ovo ništa novo. Zajednički je 20. 20 dijeljeno 5 je 4. Puta 16. 64. 20 dijeljeno 21. 59 plus 20 dijeljeno 21 puta 73. 73. I sad ta tri broja, hoćemo li na pamet ili ih vi možete potpisati sva tri jedno ispod drugog i lijepo zbrojiti. Po mojoj evidenciji 196 dvadesetina. Tako je, 196 dvadesetina. Kratit ćemo. Tako je, kratimo. Prvo, hoćemo li sa dva? Da. I brojnik i nazivnik možemo sa dva. Dolje je 10, a ovdje 98. Opet sa dva. Dolje je 5, a gore 49. Da je lijepo 50 kroz 5, točno bi bilo 10. Međutim, nije. Ovo je malo manje. E sada, to su to one koji su natovarili. Marin, Ivan i Petar, nije to pitanje. Nego koliko se još može natovariti na brod? A može se ukupno 16. Sad mi trebamo zapravo ovoliko su skupa njih troje natovarili, koliko još treba, a nosivost broda je 16 tona. Od 16 tona oduzeti koliko su njih dva skupa. Tako je. E sad sve si na zajednički nazivnik, ali 16... 16 je prirodan broj. Svaki prirodni broj se može zapisati u obliku razlomka s nazivnikom 1. Zajednički nazivnik od 1 i 5 će biti? 5. I idemo. 5 dijeljeno 1 je? 5. Puta 16? 80. 5 dijeljeno 5 je 1 i puta 49 je 49. Nazivnik 5 prepišemo, a u brojnik 80 minus 49 je 35.
1. I naravno, ovo prikažemo u mješovitom obliku. 31 dijeljeno 5 je 6. I koliko još petina je ostalo? 6 puta 5 je 30 i do 31 je 1. Odgovor pisan. Na brod se može natovariti još 6,1 tone. A evo i zadnji 10. zadatak. Nažalost, Josipe nam više nema, ali vratit će se ona brzo. Zadatak je s natjecanja 2004. godine, općinsko natjecanje. I glasi ovako. Na školskom natjecanju iz matematike sudjelovala je 1/3 učenika jednog razrednog odjeljenja. Od tih prisutnih natjecatelja dalje, za daljnje općinsko natjecanje, plasiralo se 1/9 učenika gledajući od cijelog razrednog odjeljenja, a 6 učenika se nije plasiralo. Pitanje je koliko učenika ima u razredu? To je prvo pitanje. Drugo, koliko ih je bilo na školskom natjecanju? I treće, koliko na općinskom natjecanju? Malo je dulji zadatak, ali pa smo izvukli samo ovako najbitnije stvari. Znači, znamo da je 1/3 od razreda išla na školsko natjecanje. Ako zamislimo, evo ovaj kvadrat, kao sve učenika u razredu, kad podijelimo na 3 dijela, znači, 1/3 učenika je otišla na školsko natjecanje. Na tom školskom natjecanju 1/9 od ukupnog broja učenika je bila toliko dobra da se plasirala na općinsko. Znači, kako ćemo postići 1/9? Možemo na razne načine, a možemo i ovako. To znači da ovaj kvadrat moramo podijeliti na 9 dijelova. Inače, grafički način rješavanja ovih zadataka je najzgodniji. Pogledajmo. Evo, sa još 2 horizontalne linije podijelili smo razred na 9. Dakle, 1/3 ih je otišla na školsko, a od toga, od njih koji su bili, kaže ovako, 1/9 od ukupnog broja ih se plasiralo na općinsko. Znači, ako je kvadrat podijeljen na 9 jednakih malih kvadratića, evo, ovoliko učenika predstavlja one koji su otišli na općinsko. Tko se nije, odnosno koliko ih se nije plasiralo? 6. Znači, od onih koji su otišli na školsko, 6 ih se nije plasiralo na općinsko. To su ovi i ovi. Koliko je to u 9? 2/9 učenika se nije plasiralo na općinsko. Kako ćemo mi to izračunati? Možemo i ovako. Znači, od 1/3 koji su otišli na školsko, oduzmimo 1/9 onih koji su se plasirali na općinsko. Zajednički nazivnik od 3 i 9 je 9. Pišemo 9. 9 dijeljeno 3 je 3, puta 1 je 3. Minus prepišemo, 9 dijeljeno 9 je 1 i puta 1 je 1. Oduzmemo brojnike, 3 minus 1 je 2, a nazivnik 9 prepišemo. Dakle, 2/9 učenika je bilo na školskom, ali nisu se plasirali dalje na općinsko. I koliko ih je zapravo? 6. Možemo sad opet ovako. Znači, ako ih je ukupno 6 u ove 2/9, koliko ih onda otpada na svaku 9? Po 3. Evo, znači, tu ih je 3, tu 3. Budući da smo podijelili razred na 9 jednakih dijelova, u razredu ukupno ima 3 puta 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 3 puta 9 je 27 učenika. Kako smo još mogli doći do ovog ovdje broja 3? Pazite. 2/9 razreda predstavlja 6 učenika. Koliko ih onda predstavlja? 1/9. 1/9 razreda je onda dvostruko manje. 3 učenika. To znači, kad razred podijelimo na 9 jednakih dijelova, dobijemo po 3 učenika. Znači, 3 puta 9 je 27 i u razredu imamo 27 učenika. Ovo je ovdje pokazano računski. E sada, trebamo odgovoriti na 3 pitanja. Prvo, koliko je učenika u razredu? U razredu je 27 učenika i vi to morate napisati riječima. Dalje, koliko ih je otišlo na školsko natjecanje? 1/3. Kako dobiti 1/3 od 27? Tako da taj 27 podijelimo sa 3 i to je 9. I pišemo rečenicu. 9 učenika je otišlo na
školsko natjecanje. Treće pitanje, koliko ih je na općinskom? 1/9. 1/9 od 27 možemo dobiti na ovaj način. Tako da 27 podijelimo na 9 jednakih dijelova i dobijemo 3. Naravno, mi smo sve to ranije i slikom riješili. S tim što je sada ovo, znači kad napišemo 27 dijeljeno na 9 je 3, sada je to i računski. Naravno, i treća rečenica je jako bitna. Na općinskom natjecanju bilo je 3 učenika. Evo, s time završavamo ovu nastavnu jedinicu.